Radni tjedan gradonačelnik je počeo kolegijem pročelnika. Nakon dva dana napokon komentar na USKOK-ovu optužnicu. Treba podržati da institucije odrade svoj posao do kraja. Kao što sami znate, od prošle godine od travnja slučaj je dovoljno poznat i dubrovačkoj hrvatskoj javnosti. Slučaj koji sam ja prijavio državnom odvjetništvu, znači osobno inicirao da se taj problem razriješi i mislim da treba se opustiti do kraja da i USKOK i državno odvjetništvo i sudske instance završe svoj dio posla. Prema tome, to je ono što je ključno. Kad sam već sam tražio, onda naravno trebam podržati da se taj posao dovrši do kraja. No, s neugodom je odgovorio na sljedeće pitanje. Lani 29.6. da ste ovdje za isti stolom rekli da ste čera većana razriješiti svega, međutim, niste ga razriješili, koalicija ide. Da li je dogodilo se što se dogodilo? Da, koaliciju gradskog vijeća ide svojim tijekom. Ja nisam u koaliciji sa gradskim vijećem. Ali ste ođete svima nama rekli da ćete gospodina Vičana razriješiti sa svih dužnosti koje vi imate ovlastima i gradsko vijeće. Ok. Vičan za toga nije odgovorio. Vičan je razriješen dijela dužnosti, dijela nije. Evo, sada odgovor je jasan jer je to činjenično stanje. Nije razriješen. Nije razriješen. Vlahušić je na presici prvo rekao da jest, pa onda da nije očekivao optužnicu. No što je tražio, to je i dobio. I više od toga.